Hrvatski radio, obrazovni program. Povijest četvrtkom. Sedmi je siječnja 1876. godine. Belgijski kralj Leopold II. Tog je dana, kao i svakog drugog, ustao oko 5 sati ujutro, prošetao se po vrtovima svoje palače ili, ako bi kišilo, šetao je po svojim velikim staklenicima punim egzotičnih biljaka. Onda bi sjeo za stol i počeo s doručkom. Za doručkom kralj bi obavezno čitao londonski dnevni list Times. Bilo je to rano izdanje tog dnevnika koje bi noćnom poštom bilo dostavljeno na europski kontinent. Tog 7. siječnja 1876. jedna je vijest zaokupila kraljevu pažnju. Thomas Pakenham u knjizi Jagma za Afrikom piše: Toga jutra, 7. siječnja, na dnu strane 6 bila je ugurana kratka bilješka od Timesovog dopisnika iz Luande, glavnog grada napola napuštene portugalske kolonije Angole. Izvještaj je bio star gotovo 7 tjedana. U njemu je pisalo da je poručnik Cameron, britanski istraživač, nakon trogodišnjeg puta preko Afrike došao do zapadne obale. Bio je previše bolestan, napola mrtav od skorbuta, da bi se vratio do proljeća u Britaniju. U međuvremenu on će poslati neke bilješke o svojim putovanjima kako bi se one mogle pročitati na sastanku Kraljevskog zemljopisnog društva u sljedeći ponedjeljak. Leopold II. Kraljevao je Belgijom, malenom državom stiješnjenom između europskih sila. Kraljevina Belgija postojala od 20. siječnja 1831. godine. Belgija je dugo bila pod francuskom vlašću, sve dok nakon Napoleonova poraza Velika Britanija nije odlučila da neće biti sigurna sve dok Francuska bude kontrolirala luke najbliže engleskoj obali. Tako je stvorena Belgija. Ta je zemlja bila podijeljena i na dva dijela: sjeverni flamanski protestantski i južni valonski katolički. Flamanci imaju svoj jezik, Valonci uglavnom govore francuski. Zašto je Leopolda II., kojemu je dovoljno vremena oduzimalo vladanje Belgijom, zainteresirala vijest o tom britanskom istraživaču? 4 dana kasnije na stranicama Timesa objavljen je članak u 3 kolone pod naslovom Afričko istraživanje. U njemu je predsjednik Kraljevskog zemljopisnog društva Sir Henry Rawlinson nazvao Cameronovo putovanje jednim od najuspješnijih putovanja u unutrašnjost afričkog kontinenta. Takvoj su ocjeni doprinijela i pisma koje Cameron poslao u London. U jednom je pismu pisalo: Unutrašnjost je uglavnom veličanstvena i zdrava zemlja neizrecivog bogatstva. Imam maleni uzorak dobrog ugljena. Drugih minerala, poput zlata, bakra, željeza i srebra, ima u obilju. Ja sam uvjeren da bi se s mudrim i izdašnim utroškom kapitala mogao staviti u upotrebu jedan od najvećih sustava riječne plovidbe i da bi se za 30 ili 36 mjeseci to ulaganje moglo vratiti svakom poduzetnom kapitalistu koji bi se na njega odvažio. Belgijski kralj Leopold II. Bit će taj poduzetni kapitalist. Njegovo poduzetništvo stvorit će slobodnu državu Kongo, najveću europsku koloniju na afričkom kontinentu. Ali to pravno neće biti kolonija, već osobno kraljevo imanje. Joseph Conrad to će imanje nazvati srcem tame. Leopold II. Bio je opsjednut idejom da Belgija ima jednu koloniju.
U to vrijeme europske sile su se jagmile za Afrikom i uzimale dio po dio tog kontinenta. Kralj je citirao primjer istočne Indije ili današnje Indonezije, gdje je Nizozemska izgradila svoj imperij. On je donosio novac i prestiž. Leopold je od Belgijanaca htio, kako je kazao, stvoriti imperijalni narod koji bi bio sposoban gospodariti nad drugim narodima i civilizirati ih. Kako je kralj stario, ideja civiliziranja povlačila se pred idejom gospodarenja i zarade. Kraljevi ljudi nisu tu opsjednutost tretirali ozbiljno. Nije to bio prvi put da se belgijski kralj pokušao uključiti u trku za kolonije. Leopoldov otac, kralj Belgije Leopold I, okušao se u kolonijalnoj pustolovini. Thomas Pakenham piše: Godinama prije, njegov otac Leopold I poigravao se s istom idiotskom idejom, stvaranjem kraljevske kolonije. Postojali su ludi planovi o investiranju u Saint Thomas de Guatemala. Neki su naseljenici umrli od groznice i stari kralj je opekao prste u tom pothvatu. Glavni investitor umro je u zatvoru u bankrotu, a njegova se udovica pokazala krajnje indiskretnom. Kasnije se Leopold I držao podalje od kolonijalnih pustolovina i on je također ismijavao snove svoga sina o carstvu na istoku. Svojem je tajniku govorio da je riječ o dječjim fantazijama njegova sina. Leopold II bio je ustrajan. Nakon smrti svog oca okrunjen je za kralja Belgije i počeo je tražiti mjesto gdje će dobiti svoju koloniju. Na prigovore da se pokazalo da je utemeljenje kolonija skupo i da ne donosi dobit, kralj je odgovorio da će sam financirati taj pothvat. On je to i mogao, bio je jedan od najbogatijih ljudi u Europi. Naslijedio od roditelja 15 milijuna ondašnjih franaka. To je bogatstvo višestruko povećao pametnim ulaganjem u dionice Sueskog kanala. Kralj je prvo pitao španjolskog veleposlanika bi li Španjolska iznajmila svoju koloniju na Filipinima. Veleposlanik je odgovorio da to Španjolska ne može učiniti. To bi bilo ponižavajuće. Onda je kralj pitao portugalskog veleposlanika ne bi li njegova zemlja iznajmila ili prodala dio Angole, Mozambika ili Timora. Dobio je sličan odgovor. Onda je kralj razgovarao s britanskim veleposlanikom Savilom Lumleyem. Veleposlanik je ovako izvijestio London o razgovoru s kraljem Leopoldom II. Što moja zemlja treba, počeo je kralj, jest sigurnosni ventil za njezin višak energije. Pokojni kralj je vjerovao da zato ne postoji bolji odgovor od utemeljenja belgijske kolonije. Ne samo da će to razviti našu ekonomiju i trgovačke interese, nego će povećati moral naše vojske i stvoriti trgovačku mornaricu koju sada nemamo. Leopold je tražio da mu Britanija da otok Novu Gvineju, na kojemu bi se naselili belgijski kolonizatori. Britanija je s čuđenjem odbila ponudu. Onda je kralj skrenuo svoju pažnju prema Africi. Bio je to ogroman kontinent kojeg još nisu potpuno podijelile europske sile. Činilo se da tamo ima dovoljno zemlje da se zadovolje i velike europske sile i kralj Belgije. Kralj je morao biti vrlo pažljiv. Belgija je malena zemlja. Druge europske sile mogle su lako zaustaviti njezinu potragu za kolonijama. Zato je kralj odlučio tu potragu zamaskirati u humanitarni napor civiliziranja afričkog kontinenta. Kralj je i našao mjesto za svoju koloniju. Isplatilo se njegovo čitanje Timesa. Središte Afrike nije nadzirala niti jedna europska sila. Sada je kralj trebao samo istraživača koji bi u kraljevo ime i s njegovim novcem trebao krenuti u srce crnog kontinenta. I našao ga je u glasovitom istraživaču i novinaru Henryu Mortonu Stanleyu. Thomas Pakenham piše: Kasno u jesen 1878. Stanley je formalno pristao raditi za Leopolda. Trebao je 5 godina u Africi služiti kralju Belgije. Upozoren je da drži ugovor tajnim što je duže moguće. Ako premijer ili netko drugi iz britanske vlade počne zapitkivati, on im je trebao reći da je riječ o vrlo jednostavnom i skromnom projektu. 3 bolnice i znanstvene postaje između Bome i Stanleyjeva bazena, plan za povezivanje Gornjeg i Donjeg Konga, to je sve što je trebala sadržavati ta filantropska i znanstvena misija. Bio je to sjajan plan. Naizgled je bilo riječ o humanitarnom pothvatu kojeg poduzima kralj, koji je i na čelu jednog znanstvenog i humanitarnog društva, Međunarodnog afričkog udruženja. Tako europske sile nisu isprva shvatile taj projekt kao prijetnju. Kralj je pak mogao tretirati osvojenu zemlju kao svoje vlasništvo i njome upravljati i eksploatirati kako je htio. Kralj je bio i vješt diplomat. Uspio je u pregovorima s europskim silama osigurati da mu one priznaju vlast nad većim dijelom Srednje Afrike.
I tako je 1885. godine stvorena slobodna država Kongo. Ta će pak tvorevina, zapravo osobno vlasništvo Leopolda II, postati jedno od najgorih mjesta u Africi. Svaka je kolonijalna vlast teška. Ova u Kongu bila je nevjerojatno okrutna. Leopold je uložio puno novaca kako bi dobio koloniju, koja je nekih 60 puta bila veća od njegove Belgije. Sada je taj novac namjeravao vratiti. U tom vraćanju sredstava stradali su stanovnici područja koje je imalo nesreću postati dijelom slobodne države Kongo, govori Fran Višnar, vojni i obavješteni analitičar. Za razliku od portugalskih kolonizatora, Belgijanci su bili strašni. U pravom smislu riječi. Osobito, to moram reći, Flamanci. Belgijski Flamanci su tu uglavnom držali su većinu rudnika koje su nemilosrdno eksploatirali i nisu u onom tranzicijskom razdoblju od nekoliko godina, pod konac 50-ih, početkom 60-ih godina, kad je formalno tadašnji Kongo postao neovisan, na njegovo čelo je došao prosocijalist isto Patrice Lumumba. Belgijanci su se trudili da kongoansko stanovništvo na stotine plemena i različitih jezika, da ono ostane što zaostalije. Pa je u vrijeme ubojstva, kad je ubijen 60-61. godina, kad je ubijen Patrice Lumumba, u Kongu je bilo 5 ljudi od Kongoanaca koji su završili fakultet i 150 koji su završili srednju školu. Praktički državne uprave nije bilo, nego su sve poteze povlačili Belgijanci. Belgijanci su bili također i prisutni u Ruandi i u Burundiju, ranije Njemci, ali tu su se također ponašali slično. Njihova politika je bila podijeli pa vladaj. Suprotstaviti etničke skupine, što uopće prvo u Kongu, a kasnije u Zairu nije bilo teško, i s druge strane stvoriti što labaviju lokalnu mrežu vlasti, koja nije bila kadra nikada, pa ni danas čak, kad nema više tamo Belgijanaca u izravnom smislu, nije bila kadra ostvariti jednu solidnu ili bakar zadovoljavajuću društvenu infrastrukturu. To i dalje, i dan danas to ne postoji. Ali bogatstva su nevjerojatna. One su tolika da je Kongo platio najveću cijenu zbog unutarnjih građanskih i međuplemenskih sukoba. Kongo je bio prepun rudnog i prirodnog bogatstva. Bilo je tu zlata, bakra, željeza, dijamanata, bjelokosti, egzotičnog drveta, gume. Kralj je 1886. osnovao kongoansku tvrtku za industriju i trgovinu, kako bi iskorištavao ta bogatstva. Leopoldov istraživač Stanley je poručio kralju da bez željeznice Kongo ne vrijedi niti jednog penija. Kralj je počeo graditi željeznicu od Leopoldvilla, današnje Kinshase, do Matadija. Ta dva grada udaljena su nekih 50 km. Ali kako izgraditi željeznicu u zemlji gdje dominira ekvatorijalna kišna šuma i gdje je klima vlažna i vruća? Kralj i njegova tvrtka prisiljavali su lokalno stanovništvo da radi na izgradnji željeznice. Tijekom rada poginulo je puno ljudi, uglavnom domorodaca. Ali to nije bio kraj patnjama. Kralj je gubio novce u Kongu, okrenuo se bankama i privatnim investitorima koji su mu posudili novac. Ali zarade još nije bilo, a kralj je postajao sve zaduženiji i očajniji. Na kraju je kralja spasila guma. Roland Olivier u knjizi Afrika nakon 1800 te piše: Izum guma sa zračnicama za bicikle i automobile potaknuo je veliku potražnju za gumom. Potražnju su zadovoljavale plantaže gume u jugoistočnoj Aziji, ali dok je trajala ta velika potražnja, veliki profiti mogli su se zaraditi u Kongu na divljoj gumi. U teoriji tvrtke su zapošljavale, u praksi prisiljavale lokalno stanovništvo da skuplja gumu u šumama, obično za simboličnu nagradu. Kralj je do tada nešto zarađivao na trgovini slonovačom i drvetom. Sada je počeo zarađivati velike novce i otplaćivati dugove. Ali pohlepa je i onako okrutan sustav vlasti u kraljevoj slobodnoj državi Kongo učinila još okrutnijim. U Europu su počele stizati vijesti o velikim okrutnostima. Roger Casement, britanski konzul u Kongu, počeo je susretati izbjeglice iz kraljevog Konga. Kada ih je pitao zašto bježe, oni su mu odgovorili da bježe od poreza na gumu. Kako vlada nameće taj porez?
Svako selo mora dati 20 tovara gume. Ti su tovari veliki. Mi 4 puta na mjesec moramo sakupiti tu količinu gume. Koliko vas plaćaju za to? Ne dobivamo plaću, ne dobivamo ništa. Naše selo dobilo je nešto tkanina i malo soli, ali ljudi koji rade nisu dobili ništa. Treba 10 dana da bi se napunilo 20 košara s gumom. Uvijek smo u šumi u potrazi za gumom. Idemo bez hrane. Naše su žene morale napustiti obradu polja i vrtova. Sada gladujemo. Divlje zvijeri, leopardi, ubijaju neke od nas dok radimo u šumi. Ostali odlaze zbog bolesti i gladi. I molili smo bijele ljude da nas ostave na miru. Rekli smo im da ne možemo više skupljati gumu. Ali bijeli ljudi i vojnici rekli su nam: idite, skupljajte, vi ste i sami zvijeri. Vi ste samo meso. Zločini kraljeve uprave postali su toliko rašireni da se više nisu mogli tajiti. Kako je Roger Casement s misionarima plovio po rijeci Kongo dublje u Leopoldovu koloniju, to su priče bile sve gore. Thomas Pakenham piše: Kada bi god sišao s broda, domoroci su bježali u strahu od Bule Matarija, kako se nazivala slobodna država Kongo. Kada bi ih misionari uvjerili da im ne prijeti opasnost, Casement je mogao čuti njihove priče o užasima, o djeci koja su bježala u divljinu dok su njihove majke i sestre ubijali vojnici, o stotinama obitelji koje su ubijene ili spaljene zajedno sa svojim kućama, o selima koja su spaljena i opljačkana, o muškarcima odvedenim u roblje, o ženama i djeci sasječenima do smrti. Najmučnije su bile priče o odrezanim rukama. Vojnici su ih skupljali u košare, sjekući ih sa svojih mrtvih ili živih žrtava, kako bi dokazali da nisu uzalud potrošili svoje streljivo. Na kraju su europske sile prisilile kralja da preda slobodnu državu Kongo belgijskoj vladi. Ali ona nije bila puno bolja. Na Kongo je i dalje gledala kao na veliko izvorište sirovine. Kongom su belgijske vlasti upravljale tako da je zemlja nakon odlaska Belgijanaca nalikovala na pustinju. Na lokalno stanovništvo gledalo se u najboljem slučaju kao na djecu. Nije bilo podjele vlasti, nije bilo obrazovnog sustava, nije bilo podizanja kvalitete života. Te sirovine do dan danas uništavaju Kongo. U zadnjih 15 godina, to je nevjerojatno, ali točno, poginulo je 3,5 milijuna stanovnika te zemlje. Kongo je platio tu cijenu u zadnjih 15 godina i zbog jedne stvari. Ne samo zbog dijamanata, koji su i dalje važni, ne samo zbog zlata, ne samo zbog urana, nego zbog nečega što oni zovu koltan. A šta je koltan? Koltan je naziv za dva minerala. Jedan je kolombit, drugi je tantalit ili tantal. Koltan, znači kad se spoji kolumbit i tantalit, to su vrlo krhki minerali, ali kad se obrade, dobiva se tanki metal. I od toga, i od tih dijelova, još se onda to dalje obrađuje, proizvode se svi suvremeni mobiteli, kompjuteri, laptopi, optički uređaji i u vojsci, i u medicini, i u industriji, i on vrijedi više nego zlato. Ko drži nalazišta sa koltanom, kolumbitom i tantalitom, taj zapravo vlada tim dijelom Konga. I zato palo je nekoliko stotina tisuća ljudi zbog toga, između ostala kao posljedica dječjih takozvanih vojski koji nisu karakteristični samo za Kongo, nego postoje i u onom zapadnom dijelu Afrike. Zahvaljujući tom rudnom bogatstvu i strateškim mineralnim resursima, uz kongoansku, odnosno ranije zairsku regularnu vojsku, koja nije mala, a koja nikada nije kontrolirala cjelokupni teritorij, stvoreno je na desetke različitih paravojnih skupina, čiji je osnovni zadatak bio njihovih vođa da napune vlastite džepove. Leopold II. Obogatio se trgujući gumom. Tu je trgovinu glavom platilo oko 10 milijuna ljudi, stanovnika Konga. Bila je to skoro polovina stanovništva. Simbol Leopoldove vladavine bio je čikote, bič napravljen od kože vodenkonja. Sirova koža sušila se na suncu i rezala u duge, tanke i oštre trake, kojim bi se ponekad do smrti bičevali ljudi. Noćnu moru Leopoldovog Konga najbolje prikazao pisac Joseph Conrad u kratkom romanu Srce tame. Tamo je Conrad opisao događaj u slobodnoj državi Kongo ovim riječima.
To je najopakiji grabež za plijenom koji je zauvijek unakazio povijest ljudske savjesti. Pod pritiskom svjetske javnosti, Leopold je 1908. morao belgijskoj vladi predati upravu nad Kongom. Vlada je pak većinu svog vremena posvetila iskorištavanju rudnog bogatstva Konga. Martin Meredith u knjizi Sudbina Afrike piše: Kongo je ostao nevjerojatno unosan pothvat. Nijedna kolonija u Africi nije imala takvo obilje bakra, dijamanata i urana. Mineralna bogatstva Katange, kada su prvi put otkrivena, opisana su ovim poznatim riječima: pravi geološki skandal. Do 1959. Kongo je proizvodio 10% svjetskog bakra, 50% kobalta i 70% industrijskih dijamanata. To rudno bogatstvo nije donijelo veliku korist stanovnicima Konga. U najboljem slučaju oni su mogli biti radnici neke rudarske tvrtke ili niži činovnici. Martin Meredith piše: Konganci nisu imali prava u svojoj zemlji, niti su mogli slobodno putovati. Bili su podložni policijskom satu u gradovima, na selu su bili slani na prisilni rad. Bilo je puno osnovnih škola, ali tek 1950. dopušten je Kongancima upis u srednje škole. Dok su Afrikanci mogli raditi kao činovnici, mehaničari ili kao medicinski tehničari, nije im dopušteno da postanu liječnici, arhitekti ili odvjetnici. Belgijanci su namjerno izolirali Kongo od vanjskog utjecaja i gušili pojavu crne elite, koja bi možda mogla tražiti promjenu sustava. Takvo je stanje potrajalo do 1959. kada su izbili veliki neredi protiv kolonijalnih vlasti. 30. lipnja 1960. Belgija je morala dati nezavisnost Kongu, ali nadala se da će i dalje u njemu ostati kao gospodar rudnog bogatstva. Nova pak kongoanska vlada na čelu s Patricom Lumumbom nije tako vidjela budućnost svoje zemlje. Tijekom svečanosti proglašenja nezavisnosti Lumumba je belgijskom kralju Baudouinu rekao: više nismo vaši majmuni. Ali ubrzo su izbili neredi. Pobunila se vojska koju su vodili belgijski časnici. Belgija je vojno intervenirala pod izlikom da pomaže u gušenju nereda. Lumumba je pak odgovorio prekidom odnosa s Belgijom i izjavom da je Kongo de facto u stanju rata sa svojim nekadašnjim kolonijalnim gospodarom. Onda se od Konga uz prešutnu potporu belgijske vlade i uz aktivnu potporu belgijskih rudarskih i trgovačkih tvrtki odcijepila provincija Katanga, prebogata rudama. 2 tjedna nakon proglašavanja nezavisnosti, Kongo je bio u rasulu. Rasulo traje do dan danas. Zadnjih 15 godina posebno je teško. Iza toga je čista ekonomska korist. Pri čemu moram reći da se svijet ponaša krajnje pragmatično i dvolično, jer pobunjenicima ili vladinim snagama, ali te vladine snage su katastrofalne. Od 18 bataljuna koji su obučavali Francuzi i Amerikanci, svega je 6 lojalno. Svi ostali vode svoje lokalne politike i praktični su guverneri u Šabi, nekada Katange, priča sa Moisom Čombeom početkom 60. godina, i svi su poticani izvana. Zašto? Zato da bi dali praktički koncesije za iskopavanje minerala i ruda u bescjenje. Oko tih velikih jezera afričkih, znači sjeveroistočni dio Konga, Ruanda, Burundi i Uganda, pobijeno je u tih 10-15 godina 5,5 milijuna ljudi. Što je zaista jedan genocid, a da se niko zbog toga nije uzbuđivao niti ozbiljnije prosvjedovao. Jer tamo pogibija znači ne 6, 7 ili 10 tisuća mrtvih, nego kada u tjedan dana ubija se 100.000 ljudi. Zbog čega? Zbog toga što tamo u Africi, u središnjoj Africi, dolje prema zapadnom dijelu i jugu, civili hodaju između 2 vatre. Imate vladine snage i onda imate 10-ak poluvojnih skupina koji međusobno ratuju. U Ruandi njihova vojska izgleda isto kao kongoanska, imate regularne oružane snage i gospodare ratova, razne pukovnike i brigadire i generale samozvane, naravno, koji su prije bili kaplari ili dočasnici, koji su se proglasili, dali su sami sebi te činove, a koji teroriziraju ili vlastito stanovništvo ili prelaze u Kongo, Ugandu i slično, gdje onda naravno dolazi do odmazde.
Do kraja 1960. Kongo se podijelio na 4 dijela. Na Katangu, Kasai, istočne provincije i na Leopoldville, područje koje je priznavalo vlast glavnog grada i vlade. Vlada je bila u stanju rasula. Premijer Lumumba bio je u sukobu s predsjednikom Kasavubuom. Katanga pod vodstvom Moisesa Chombea imala je potporu belgijske vlade, koja doduše nije priznavala njezinu nezavisnost, ali ju je vidjela kao korisno sredstvo pritiska na središnju vladu. Lumumba je u pomoć pozvao Ujedinjene narode, od kojih je zatražio i da oružano interveniraju u Kongu. Ujedinjeni narodi su došli u taj kaos, ali nisu mogli puno napraviti. Djelomično i zbog toga što se Lumumba okrenuo i protiv njih. Jačao je utjecaj i načelnika glavnog stožera kongoanske vojske, pukovnika Josefa Mobutua. Lumumba je u potrazi za pomoći pozvao Sovjetski savez. To je pak u zemlju dovelo sovjetske i čehoslovačke savjetnike. U sav taj kaos upleli su se i psi rata, plaćenici koji su ratovali za onu stranu koja je mogla priuštiti njihove usluge. Plaćenici nisu samo harali po Kongu. Nakon 60. godina sudjelovat će u nizu građanskih ratova i borbi za vlast u afričkim državama. Evropljani su zapravo sukrivci za ovakvo stanje. Jer u postkolonijalnom razdoblju, u sukobima koji su nastali, oni su bili nužno potrebni. I sve te vlade, od razini guvernera do predsjednika države ili čak kralj, negdje je kralj bio samoproglašeni, oni su masno plaćali plaćenike koji su dolazili masovno. Između 60. i 70. godina bilo ih je nekoliko tisuća bijelih plaćenika, prije Kubanaca, koji su tu došli iz ideoloških i drugih razloga. Najviše iz zapadne Europe, strašno puno Belgijanaca, i Flamanaca i Valonaca, ali ko je još tu došao? Svi oni preživjeli Njemci i bivši pripadnici Waffen SS-a koji su se borili kod Dien Bien Phu-a protiv Vjetnamaca 50. godina, znači bivši nacisti, i oni su bili prva jezgra koje obučavala lokalne snage u svom duhu. A znate koji je taj duh? Puzi, pucaj, ubijaj. Znači, stvoriti ne robote, nego stvoriti poslušni ljudski materijal koji će u datom trenutku poslužiti određenom cilju. A taj određeni cilj može biti privatni, jer ti svi plaćenici su, sjećate se, nekoliko puta izvršili čak i državne udare u tim zemljama. Njih 100 se okupi i osvoji palaču, porazi vojsku od nekoliko tisuća ljudi, koji su čak oni obučavali. U siječnju 1961. godine ubijen je Patrice Lumumba. Uhićen je od vlade predsjednika Kasavubua, sada ministar obrane i glavni zapovjednik vojske Mobutu predao ga je vlastima u Katangi. Tamo je ubijen, ubili su ga vojnici pobunjene provincije, a pored njih su stajali belgijski časnici. Godine 1963. Katanga je nakon intervencije snaga Ujedinjenih naroda priznala vlast vlade Republike Kongo. Moises Chombe pobjegao u Španjolsku, ali se vratio već sljedeće godine jer ga je predsjednik Konga Kasavubu postavio za premijera. Onda se 64. pobunio istočni Kongo. Lumumbine pristalice stvorile su Narodnu republiku i pogubile oko 20.000 Kongoanaca zbog kontrarevolucionarne djelatnosti. Nova je država imala potporu Kine, Kube, Alžira i Egipta. Sjedinjene Američke Države i Belgija poslale su pomoć vladi Konga. Martin Meredith piše: Kako bi spriječili da se Kongo raspadne, Sjedinjene Države i Belgija poduzele su veliku operaciju. Dali su borbene i transportne zrakoplove, protugerilske stručnjake i na stotine savjetnika. Pod okriljem CIA unajmljeni su kubanski piloti, izbjeglice i europski mehaničari kako bi upravljali i održavali zrakoplove. Okupljena je i plaćenička vojska, gruba mješavina pustolova, razbojnika i neprilagođenih ljudi, zajedno s nekim profesionalnim vojnicima unovačenima u Rodeziji i Južnoj Africi. Suočen s porazom, režim Narodne republike oteo je nekih 300 Belgijanaca i Amerikanaca i uzeo ih za taoce. Belgijanski padobranci prebačeni su američkim zrakoplovima u Stanleyville kako bi ih spasili. Sve u svemu, iz istočnog Konga je evakuirano oko 2000 bijelaca. Plaćenici su uspjeli poraziti pobunjeničke trupe, ali su iza sebe ostavili trag pljačke i nasilja. Ništa bolji trag nisu ostavile vladine i pobunjeničke trupe. Sve u svemu u pobuni iz 1964. stradalo je oko 1 milijun ljudi.
Na kraju 24. studenog 1965. Mobutu je izvršio državni udar. On će ostati na vlasti sve do 1997. U povijest će ući pod nadimkom veliki pljačkaš. Nadimak će dobiti zbog pljačkanja svoje zemlje, prije svega njezinih prirodnih i rudnih bogatstava. Nije on jedini pljačkao Kongo. Pobunjeničke vojske krstarile su po unutrašnjosti te zemlje sve do 1978. A nakon Mobutovog svrgavanja s vlasti, Kongo je postao područje kojim su krstarile vojske koje su se izdržavale uglavnom pljačkanjem. Dolazi do velike sječe šuma, kvalitetno tropsko drveće koje postoji u Kongu, ali isto ono postoji u Liberiji. U Liberiji se nije ratovalo samo za dijamante i zlato, nego za tropske šume. Svi oni luđaci koji su tamo vladali ili su iz gerile prešli u predsjedničke palače, praktički su ugoljeli pola Liberije, šaljući najkvalitetnije trupce i drvo u Europu, u Sjedinjene Države i svuda po svijetu. Zatim, životinski svijet, fauna, je dovedena do granice istrebljenja. U Angoli, na primjer, svi su pobili sve slonove. Tamo nije bilo ni jednog živog slona 2002. godine. Zašto? Zbog mesa, ali i zbog rogova, zbog bjelokosti, zbog slonovače. Kubanci su ih tukli sa RPG-ima, sa ručnim raketnim bacačima i onda su time švercali, kupovali drogu i tako dalje. Jedan general je čak streljan bio, jer je doista sudjelovao u tom lancu zajedno s Portugalcima, raznim švercerima, narkodilerima i slično. Drugdje je još gore. Mobutu je 1972. promijenio ime. Prestao je biti Joseph Désiré Mobutu i postao Mobutu Sese Seko Koko Ngbendu Waza Binga, ili svemoćni ratnik koji će zbog svoje izdržljivosti i nesalomljive volje za pobjedom ići od osvajanja do osvajanja, ostavljajući iza sebe vatru kao trag. On će promijeniti i ime zemlje. Demokratska republika Kongo postaće republika Zaire. Mobutu će vladati sam, poput diktatora, i pljačkat će svoju zemlju. Godine 1980. bit će proglašen jednim od najbogatijih ljudi na zemlji. Njegovo vlasništvo tada je procijenjeno na 5 milijardi ondašnjih dolara. Kako se obogatio, jedan službenik Međunarodnog monetarnog fonda je metodu bogaćenja ovako opisao. Proračun i prihodi od rudarenja su zapravo privatni fondovi za Mobutua i njegove prijatelje. Ako Mobutu odluči da natovari zrakoplov kobaltom i proda ga u Europi, nitko za to ne zna osim njega. Mobutu je bio vlasnik golemog broja nekretnina u Europi. Imao je ogromnu vilu na Azurnoj obali, 800 hektara veliko imanje u Portugalu, veliku farmu u Švicarsku koju je pretvorio u ladansku kuću. Bio je vlasnik ogromnog stana u Avenue Foch u Parizu. Posjedovao je barem 9 zgrada u Briselu. Posjedovao je nekretnine u Maroku, Španjolskoj, obali Bjelokosti, Italiji, Senegalu i Brazilu. U glavnom gradu Zaira, Kinshasi, imao je ogromnu rezidenciju s privatnim zoološkim vrtom i 3 kata visoku jahtu. Posebno mu je bila omiljena rezidencija u unutrašnjosti zemlje. Martin Meredith piše: Njegova omiljena rezidencija bila je golema palača koja je koštala $100 milijuna, koju je sagradio u Gbadolitu, u dubini ekvatorijalne šume, nekih 700 milja sjeveroistočno od Kinshase. Glavna palača s golemim salonima od mramora prostirala se na nekih 15.000 četvornih metara i bila je smještena među ukrasna jezera i vrtove. Slična druga palača bila je opremljena diskotekom, bazenom za plivanje olimpijske veličine, nuklearnim skloništem i ukrašena je namještajem iz doba Luja XIV, Murano lusterima, Aubusson tapiserijama i srebrnim priborom za jelo s Mobutovim monogramom. Kompleks u Gbadolitu još je imao luksuzne kuće za goste, hotel i zračnu luku dovoljno veliku da na nju sleti supersonični Concorde, koji je obično Mobutu unajmljivao za put u inozemstvo. Mobutu je nekima i bio koristan. Bio je vjerni saveznik Sjedinjenih Američkih Država i intervenirao je za njih u susjednim državama. Ali nakon kraja hladnog rata izgubio je potporu zapadnih zemalja. Njegovo vođenje upropastilo je zemlju i donijelo mu puno neprijatelja. Na kraju je obolio i u svibnju 1997. predao vlast pobunjeničkom vođi Laurenu Kabili, vođi Saveza demokratskih snaga za oslobođenje Konga Zaire. Ubrzo nakon toga Mobutu je umro u izgnanstvu. Zaire je ponovo postao Kongo.
ali u rušenju Mobutova sudjelovale su i vojske Ruande, Ugande, Burundija i Angole. One nisu namjeravale napustiti bogatstva Konga. Kako bi ih istjerao, Kabila je pozvao u pomoć trupe iz Namibije i Zimbabvea. Tako su se u Kongu našle trupe 6 afričkih zemalja. Pored njih, u zemlji je bilo i niz privatnih malenih vojski, koje su sve živjele od pljačke kongoanskih bogatstava. Najgore među tim vojskama bile su dječje vojske. To je svirepije i gore od svega onoga što su preživjeli jadni ljudi kada su postojali robovi. Muškarci i žene u najboljim godinama koje su otimali i stavljali u brodove i onda prevozili na ciljeve, na odredišta gdje su ih prodavali, trgovali s njima, preprodavali i slično. Dječje vojske, laik će reći, pa to je strašno, kako je korist? Greška. Dječje vojske su u takvom ambijentu gdje je najteži komad oružja strojnica na oklopnom transporteru ili kakav lakši top, one su izvanredno se mogu koristiti ako se dobro obuče. Ali ta obuka je zaista gora od one koje prolaze one životinje od najmlađe dobi u cirkusima, na primjer. Jer je to doista jedan drill koji ubija prvo svaku individualnost i te vojske broje između 300 do nekoliko tisuća pripadnika i uglavnom se uzimaju siročići. Ili ona djeca koji su roditelji da bi preživjeli prodali. Znači takvo malo dijete se od rane dobi podvrgava vojničkom drilu. Točno spavaš, fiziološke potrebe obavljaš onda kada ti se to naredi i dozvoli. Dalje, svu hranu moraju zaslužiti, svaki zalogaj. Jedina nagrada da dobiju manje batina, a batine dobivaju stalno. I zadnja stvar, svi postaju narkomani u najmlađoj dobi. Ali ne sa klasičnim drogama, jer ne bi bili za ništa. Nego tu se koristi ono što je nekad korišteno i u Angolu, i u Zairu, i drugdje u Africi, a to je biljka kongoaneze se zove, koja se može žvakati, koja se može gnječiti, pa postoji sok. I, znači, žvakanjem i pijenjem se stvara osjećaj euforije, otpornost na bol, ta djeca su sva bosa i gaze po trnju, gaze po onom korijenju, tako da moraju ipak suzbiti taj bol na neki način, a taj ekstrakt je takav da te ne ubije za godinu i dvije, nego tek za 15 ili 20 godina. Godine 1965. Ernesto Che Guevara došao je u Kongo kako bi pokrenuo revoluciju. Za glavnog revolucionara odabrao je čovjeka po imenu Laurent Kabila. Nije prošlo puno vremena i Che Guevara se razočarao u svog revolucionara. Kubanski revolucionar ovako je opisao Kabilu. On dopušta da mu dan prođe ni u čemu drugom osim u političkim natezanjima. I svi znaci upućuju na to da je on previše ovisan o piću i ženama. Che Guevara je još napisao da Kabili nedostaje političke ozbiljnosti. Njegovim borcima je napisao da prvi bježe časnici, onda im se pridružuje ostatak vojske koje ostavlja ranjene i oružje za sobom. Na kraju se u studenom 1965. Che Guevara morao povući sa svojim ljudima u Tanzaniju. U svojim saveznicima, Kabilinoj narodno-slobodilačkoj vojsci, Guevara je napisao ovo. Temeljna značajka narodno-oslobodilačke vojske je ta da je ona parazitska vojska. Ona ne radi, ne vježba, ne bori se, a od stanovništva traži ponekad izuzetno grubo namirnice i rad. Taj Laurent Kabila postao je 1997. novi predsjednik Demokratske republike Kongo. Zemljom je vladao katastrofalno. Bio je paranoidan, tajnovito, okružio se rođacima i prijateljima. U želji da se održi na vlasti, zemlju je pretvorio u bojište vojski susjednih zemalja. Pored tih vojski, zemljom su krstarile takve opake vojske, poput milicija Hutua, koje su izvršile genocid na Tutsijima u Ruandi. Ta mačeta je simbol za cijelu Afriku. U zastavi Angole i dan danas imaš mačetu. Imaš crvenu i crnu boju. Crvena boja je boja krvi. Crna boja, mi smo crnci, mi smo ponosni Afrikanci. U sredini se nalazi jedan žutom bojom nacrtani župčanik. To je kao radnička klasa, što je zaista i ostalo još iz onih socijalističkih, prosocijalističkih vremena. U sredini je žuta zvijezda, ali sve njih pregriva ta mačeta. I ta mačeta je uz kalašnjikov i RPG, ručni raketni bacač, glavno oružje za takve odrede. Oni
idu u boj s time, oni kažnjavaju drugu djecu sa druge strane sa mačetama, a i sami pogibaju od nje ukoliko njihovi instruktori nisu zadovoljni sa učinkom. I ta djeca se takvim drill sistemom do svoje 10. 12. godine pretvaraju u iskusne ubojice koji su u stanju izvršiti svaku zapovijed. Oni su u stanju spaliti vlastite roditelje, izmasakrirati i poubijati vlastitu braću ukoliko padne takva zapovjed. To bi bilo strašno, odnosno, ali ne zabrinjavajuće kad bi bilo 300 takve djece. Ali takve djece ima negdje preko 300.000. Aktivno je sada oko 150.000 i sudjeluju u svim ovim ratovima. U Sierra Leoneu i u Liberiji. Tamo su na mikrouzorku to usavršili do krajnjih ubilačkih granica. Svirepost koje su ta djeca ima, video snimatka koliko hoćeš je nevjerojatna. Ali budemo tu također objektivni. Pa djecu nisu prvi izmislili Afrikanci. Pa djecu su koristio i Hitler, zar nije? Što je rat se više gubio, što je se primice u kraju, godišta novačenja su bila sve niža. I 45. polovica SS trupa, onih Waffen SS trupa, su bili unovačena djeca sa 14-15 godina. Laurana Kabilu ubio je 2001. godine mladi pripadnik njegove tjelesne straže. Kabilini ljudi izabrali su za predsjednika Lauranovog sina Josefa Kabilu. On se pokazao puno boljim političarem od svog oca. Ali Lauran je svom sinu ostavio uništenu zemlju koja se i dalje uništava i pljačka. U tom pljačkanju stradava na različite načine na 100.000 ljudi. Martin Meredith u Sudbini Afrike piše. Poput lešinara koji kljucaju lešinu, sve su se strane uključile u grabež za ratni plijen. Ovisan o Angoli i Zimbabveu, Kabila im je dao ugovore i koncesije. Angola je dobila nadzor nad kongoanskom proizvodnjom nafte i distribucijom. Angolski generali dobili su i dio trgovine dijamantima. Zimbabve je osnovao zajednička poduzeća za trgovinu dijamantima, zlatom i drvetom i nagrađen je udjelom u državnoj rudarskoj tvrtci. Ruanda i Uganda, ne mogavši istirati Kabilu iz Kinshase, pretvorili su istočni Kongo u svoje imanje i pljačkaju zlato, dijamante, koltan, kavu, stoku i drvo. Pored te pljačke provodi se i nasilje nad stanovnicima Konga, silovanja, otimanja djece, ubojstva civila i tjeranje na prisilni rad i ropstvo gotovo su svakodnevna pojava. Stanje je posebno užasno u istočnom Kongu. Iza toga stoji profit, ljudska pohlepa, jedna nevjerojatna gramzivost, jer sve te rudače i minerale, dijamanti se ne bruse u Liberiji i u Sierra Leoneu i u Kongu, oni idu dalje. Neko kupuje i preprodaje i kroz te tri ruke se zarađuju se milijarde dolara, koje ako se taj dio vrati u Afriku, onda se vrati za naoružanje vojskih i policija koje su potpuno neučinkovite, tako da zapravo onda nije ni čudo da u svim tim zemljama postoji namjerno producirani kaos da bi došlo do izravnog ili neizravnog miješanja izvana. Riješiti tu situaciju je vrlo teško, jer da bi se to postiglo, onda se ona mora od dna rješavati, na samom mjestu. Ali sa onakvim administracijama koje su neobrazovane, ako su obrazovane, onda su do srži pokvarene i korumpirane. Jer je tu korupcija u Africi odavno dostigla ove svjetske razmjere. S druge strane, svi te vođe tih raznih dječjih vojski nisu samo vjerski fanatici, oni su izvrsni biznismeni. I danas traju sukobi u Kongu. Godine 2008. na primjer, Hutu milicije iz Ruande sukobile su se s vladinim snagama na istoku zemlje. Sukobi su doveli do brojnih žrtava. Pobunjene trupe generala Laurena Nkunde napale su pak vladine snage u gradu Gomi. Trupe Ujedinjenih naroda morale su sudjelovati u zaustavljanju napredovanja pobunjenika. Vlada je u siječnju 2009. pozvala trupe iz Ruande kako bi skršili pobunu Hutu milicija na istoku Konga. Sve u svemu, godine sukoba dovele su do najvećeg krvoprolića u afričkoj povijesti.
lokalni gospodari rata, milicije, vladine snage, vojske susjednih država i dalje nastavljaju pljačkati Kongo i uništavati njegovo stanovništvo. Stara poslovica na jeziku Kiswahili, često citirana oko jezera Kivu na istoku Konga, kaže: meso slona može se uvijek jesti. Govori vojni i obavještajni analitičar Fran Višnar. Situacija je vrlo tragična. Jednostavno, u jednoj takvoj tržišnoj konzumerističkoj privredi Afrika nema nikakve šanse. Dapače, čak i ako u tim zemljama kopiraju neke od tih modela, oni mogu prevladati i dominirati samo na krvav način. Da se pobjedi ona druga strana, što je naravno teško učiniti. U tim građanskim ratovima svega su bila 2 međudržavna rata u zadnjih 15 godina. Uzimam zadnjih 15 godina. Poginulo je preko 8 milijuna ljudi, većinom civili, u podsaharskoj Africi. Oboljele od raznih bolesti kao što su ebola, nove vrste kuge, AIDS-a, to ne računam. I zapravo Afrika se danas nalazi, kad je u pitanju jedan, ne računamo onaj gornji arapski dio, Sudan je pola-pola, ali sve ovo ostalo dolje se nalazi na stupnju razvoja otprilike tamo negdje između prvoga i drugoga svjetskog rata. Postoje sirovine, ali se ne koriste na pravi način. Poštovani slušatelji, slušali ste Povijest četvrtkom, emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija koju su za vas pripremili. Glazbeni urednik Maro Marke, tekst čitao Ivan Kojundić, emisiju snimio Jurica Novosel, a u rediju vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.